Cijenjene gledateljke i gledatelji Televizije 5, šta bi vas savjetovao? Pa savjetovao vas isto ono što bi savjetovao samog sebe. Kad naiđu neki teški trenuci, kad dođemo u fazi iskušenja, tegobe, teškoće, kad se zapitamo kuda dalje, šta dalje, onaj, treba da se sjetimo da nismo sami. I da mi i dalje koliko god da mi o sebi možemo misliti ružno, možemo misliti da smo nebitni, znajte da smo nekome bitni. Prije svega bitni smo našem gospodaru, Allahu Đešanu. Kako to znamo? Pa znamo po tome što nam je dao život, dao nam je, da on nam je da znamo za njega. I to je jedna od... To je jedna najveća blagodat koju insan može da dobije u životu na ovome dunjavnuku, na ovome prolaznom svijetu, to je da zna za svog gospodara. I ti god znaš za svog gospodara i dok imaš priliku da imaš vezu sa njim, znaj da ti je dato nešto neizmjerno veliko. I najveće u tvom životu i vremena oluja, i najjeće vremena periodi mraka i tame, ali znaj da kroz sve to, ti dok imaš veze sa, sa svojim gospodarom, da je to svjetlo u tami tvog života. I da je to znak da za tvoj život i dalje ima nade. I da tvoja bolest, da tvoje iskušenje, da tvoj problem koji danas imaš, da on nije kraj. I upamti da ono što si ti danas i kroz to danas prolaziš, da to ne znači da ćeš kroz to prolaziti sutra. Dijagnoza koju ti ljudi daju ne mora biti tvoja prognoza. Samo Allah šanohu zna kakve te sve uspjesi i radosti čekaju. I zbog toga samo naprijed i gore glavu. I upamtimo još nešto ako vam neko nije nekao, rekao danas nešto lijepo, ja ću vam reći. Znajte da vas Allah šanohu voli i da on koga zavoli stavi ga na ispušenje i da alaže onoga, samo onome koga voli on stavi iman u srce i da to što je alar Šanuhu stavio tebi da ti znaš za njega to znači da je on pogledao u tvoje srce od toliko milijardi ljudi i baš tvoje srce odabrao da ti znaš za njega da se ti njega sjetiš e, i da ti njega spomeneš i čuvaj tu blagodat čuvajmo tu blagodat i cijenimo tu blagodat i bunimo, budimo jedni uz druge, budimo posebno uz one koji su iskušani, budimo posebno uz one koji su bolesni, obiđimo te ljude, ne zaboravimo te ljude, učinimo njima dobro, kao što je Allah Šanohu nama dobro učinio. Želim vam svako dobro na Dunjaluku i na Hiretu i molim Allah Šanohu da nas učini od onih koje on voli i koji njega vole i koji jedni druge vole radi njega. Amin.